Pozdrav Raja. Jedna dizna pušta malo, to je ova ovdje. Uvijek pomalo kapa benzin sa nje. Kupili smo originalne nove gumice. To su. Evo i njih ćemo da zamijenimo, znači gornju ovdje i donju, to je ova dole. Da bi skinuli, znači dizne, potrebno je otkačiti vakum, otkačiti ovdje povrat goriva, dolaz goriva, otkačiti štekere sa dizni, odvrnuti ove ovdje šarafe, imamo tu jedan, evo ovako, da ga fokusiramo, imamo tu jedan, dva i ovdje, evo ga, ovako, 3 i tamo je četvrti ovdje iza ovoga, znači potrebno je skinuti ovaj nosač i one se samo jednostavno onda povuku gore i izvuku van. Pa ćemo zamijeniti na svih 6 dizni, znači ove gumice za gorivo, pa ćemo sad da krenemo. Evo nas nazad. Ovako, sad ćemo da vam pokažemo kako skinuti ove gumice sa dizni. Mislim, nema tu ništa pametovanja. Samo se skine jedna i druga. Ovdje morate paziti zbog ovoga ovdje šeširića. Ovoga ovdje. Tu. Da on ne bi pukao, jer on ako pukne, on se malo teže za zamijeniti. Znači najbolje ili otkinuti staru gumicu ili samo prevrnuti preko. Tako da šeširić ne bi pukao. Evo ga. To je to. A sad ćemo nastaviti sa stavljanjem novih gumica. Da stavim nove gumice, ovu samo normalno stavi. Ovdje se ovaj šeširić skine. Uvijek na novu gumicu malo stavite ovdje, uvijek malo kulja, tako da ne ide gumica ovako. Ovaj šešir stavite u ovu jeduricu i samo pritisnete. I to je to. Imamo sad kad sjedne, to bi trebalo biti to. Ovako. To je to. I ovo ćemo sad montirati nazad i tako ćemo sad sve ostale
da poredamo i to bi trebalo biti to. Evo ovako, znači vraćanje na rail. Na ovaj rail ide isto kao i sve drugo, samo što morate uvijek podmazati gumicu. Ovako. I podmazati uvijek malo rail. Da bi gumica ušla fino, da ne bi nigdje zapela. A to je to, tako ćemo sad sve ostale staviti. Evo ga, idemo sljedeća. Prije postavljanja dizni uvijek podmažite ove gumice, tako da ne bude problema kad se bude stavljalo da se ne bi koja gumica oštetila.
eto ga, to bi bilo to što se tiče zamjene gumica na dizmama.